Sjetite se da smo obrađivali razna životna područja, pa smo onda obradili i čovjekovu, dakle, starost i smrt. Obradili smo i čovjekov život od trenutka začeća do 4. godine života, onda od 4. do 7., od 7. do puberteta, pa čak i pubertet. Još nam je ostao, dakle, trenutak ulaska u posao i brak, srednja dob, krizna, dakle, kad demon meridijanus djeluje, i napokon penzija, 60. 65. ili kako će to sad biti. Ponajprije ulazak u posao i brak. Od trenutka začeća mi totalno ovisimo o roditeljima. Od 7. godine već počinjemo se sami spremati za svoj život, dakle idemo već i u školu, učimo. A onda 8-godišnja, pa srednja, pa studij. I onda nas s jedne strane pubertet, dakle, odvoji nekako psihički, duhovno i fizički, rekli bismo, od roditelja, od njihove ovisnosti, gdje onda u pubertetu znaju biti djeca agresivna. Zašto? S jedne strane još nisu samostalna, 14., 15., 16. godina, nisu ni po zakonu punoljetna, a osjećaju zapravo da misle svojom glavom i htjeli bi da oni po svome rade. Vide da su ovisni o roditeljima i njihovom novcu, o njihovoj kući, o krevetu koji su oni dali i sobi, o svemu, dakle, o roditeljima, a opet osjećaju da su nekako samostalni. I tu nastaje nesklad, tu nastaje agresivnost ili depresija ili muka ili bezobrazluk. Tada znaju biti dječaci i djevojčice bezobrazni prema roditeljima, grubi, koji kakva gruba imena im govoriti i slično. Nije to kod svih, ali kod nekih to zna biti ili kod mnogih. A to je znak zapravo samo nečega, nekog unutarnjeg nepovjerenja. Nepovjerenje s jedne strane u sebe. Oni misle da ako ovise o roditeljima da nisu dovoljno sami slobodni. Sjećam se kad sam imao negdje 7-8 godina, pa smo zajedno čuvali svinje i krave sa starijima koji su bili 4, 5, 6 godina stariji. Pa sjećam kako su nekoliko njih sa 14 ili 13 godina jednostavno otišli u susjedna sela i tamo su se zaposlili da su čuvali njihove svinje ili radili, ne znam ja, kod njih, samo da su odjeli od roditelja. Sjećam se kad smo se vraćali, nas nekoliko mlađi, dakle od 7, 8, 9, 10 godina, vraćamo se natrag i njihovi očevi nas čekaju, tu trojicu koji su otišli u druga sela, i pitaju, a gdje je naš? Kažemo tamo i tamo. Uj, kad je otac počeo vikati i ljutiti se, kako može? Naravno da ta jedna djeca, ti pubertetlije, su izdržali nekoliko dana ili tjedana, a onda su itekako osjetili muku da još nisu sazreli, da budu samostalni i fizički i da se sami hrane, nego da je tek počelo njihovo duhovno, intelektualno sazrijevanje i fizičko, ali ne još potpuno da se brinu o sebi. Dakle, već taj pubertet pokazuje kako se čovjek mora temeljito spremiti da može potpuno odgovarati za sebe, da se može potpuno zbrinuti. A zbrinuti se ne znači samo imati za tijelo. Obično kažu imam svoju egzistenciju, to znači imam šta jesti i piti. Pa nije to rješenje. Koliki ljudi u Zagrebu, bilo se alkoholičari ili nisu, jednostavno siromasi ili napušteni ili samci, pa žive, nešto i naprave posla, pa dobiju, stanuju možda ili u Crvenom križu ili u Caritasu ili kod sestara Majke Tereze, bilo gdje, na bilo koji način se snađu. Dakle, fizički se može uvijek, ali daleko je važno znati i psihički biti samostalan, biti sposoban razrješavati svoje osobne konflikte, probleme s ljudima i sa samim sobom. A pogotovo duhovno, pa naći smisao svoga života čak i u tome, u takvom životu samom. Biti svestrano, dakle, sposoban. Zato čovjek treba fizičku, dakle, kondiciju, treba fizički znati učiti raditi. On treba barem jednom u životu imati dobre žuljeve, znati raditi fizički, a onda dobre žuljeve i od olovke i od čega sve ne, i od kompjutera, a onda dobre žuljeve u svojoj pameti, u svome mozgu, od razmišljanja, od traženja rješenja, često puta od plača i grševitog vapaja.
Treba znati i u svome duhu onda tražiti također rješenje smisla svoga života, smisla i svoga dostojanstva, svoje čestitosti, svoje intelektualne sposobnosti, svoje ljubavi, povjerenja, svoje kreativnosti, svoje spolnosti, svoje vjere, religije. Toliko toga čovjek dakle treba naučiti da bi ušao onda sam u život i odgovarao za sebe. Ući u posao ne znači ići zarađivati, nego znači biti sposoban voditi neki posao. Imati firmu ne znači sad ću ja zaraditi novac, ne, nego ću ja postati kreativan. Ja ću sebe svestrano osposobiti sada da znam kako se to sa svim ministarstvima, kako se to sa svim drugim firmama može surađivati, kako se to nađe ovo i ono rješenje. Dakle, čovjek postaje svestrano sposoban. Posao, rad, firma i tako dalje njega osposobljuje za to. Sjetimo se da u vrijeme komunizma i marksizma u našoj zemlji, 50 godina, da su ljudi zapravo bili kreativno ubijani. Oni su imali sve, oni nisu radili. Oni su govorili ti me nikad ne možeš dati toliko malo novaca koliko ću ja malo raditi. Ali čovjek ako ne radi, ako ima dakle državnu samo firmu i onda za nju ne odgovara, njemu stalo do njezinog razvitka, on sebe ne razvija, on sebe ubija. I onda vječito nezadovoljan. Onda viče što ima malo novca, nikad neće ga imati dosta. Ne zato što ga nema, nego zato što on je u sebi nezadovoljan jer ne radi, ne razvija se, nije on postao u sebi zadovoljan da zna tko je i šta je, nema smisla svoga života, nema zašto živjeti, zašto raditi, zašto djelovati. Dakle, ući u posao, poštovani slušatelji, znači ući u odgovorni razvoj svog vlastitog bića. Ti moraš tada misliti, ali koliko puta po noći ćeš morati kleknuti i moliti i izmoliti od Boga da tvoja firma radi, da neki od tvojih suradnika na poslu da čestito radi, da bude pravi, da s nekim možeš dobro napraviti dobar razgovor i da on ti to prihvati, da možeš dobre ugovore s drugima stvarati. Koliko ćeš morati surađivati i s Bogom i sa svojim ocem zemaljskim i s ljudima i prijateljima da bi napravio dobar posao. Novac je zapravo zadnje, poštovani slušatelji, i ono gdje nas zapravo ubijaju, to je neprestano mišljenje da je važan profit, da je važno imati puno novaca, da je važno dakle razviti svoju firmu dotle da puno zarađuje. To je krivo. Razviti firmu da bude vrhunska, da bude eko firma, da ona dakle stvara takve stvari gdje su drugi zadovoljni, da od sreće i zadovoljstva kupuju kod tebe i neće pitati za cijenu. To je nešto drugo. Ali to mogu samo ljudi koji su čestiti, koji imaju cilj svoj moralni, koji imaju cilj u sebi, koji imaju sreća razvoj sebe, koji uživaju da drugi uživaju njihovim proizvodima. Ima danas takvih ljudi, osobito u Hrvatskoj, i dragocjeni su. I zato se hrvatski proizvodi cijene i u svijetu već, ne samo kod nas. Jer ima takvih. Oni drugi koji nisu takvi, oni su korumpirani. I svaki koji hoće dakle na brzinu dobiti, to su većinom trgovci, kažu ljudi, ali ne moraju ni oni biti, imati i finih trgovina. Dakle, oni samo koji hoće prodati što više toga i onda prikriti, pa ti onda pod naranđu prodati trule naranđe, pod dobre jabuke trule jabuke, okrene i drugačije, pod mlijeko, pokvarno mlijeko. Oni zapravo sebe ubijaju, oni su svjesni da njih previše to košta, da ono što će malo zaraditi na toj laži, da su oni sebe daleko više napravili štete, da su oni sebe ubili, svoju pamet, svoj mozak, svoje čitavo biće oni sposobili zapravo. On više ne može nikom pogledati u oči, on se boji uskoka, on se mora bojati suda, on se mora bojati ljudi, mora se bojati da će te drugi optužiti jer su oboljeli na tvojim proizvodima. Ne isplati se dakle. Čim počnete raditi zato da bi se zaradili, na krivom ste putu i nećete nikad dosta zaraditi. Onog časa kad počnete raditi zato jer uživate da nešto dobro napravite, vrhunsko, čestito, tad ćete imati previše novaca i samo ćete tad biti sretni i tad će drugi biti zadovoljni s vama i vaša firma tad ne može prestati. Znam bezbroj takve firme, poštovani slušatelji, koji su baš na taj način, nakon što su dobili iskustvo vjere, s Bogom bili dobri, postali moralni, vidjeli su da ne mogu drugačije. I počeli su tako razvijati svoju firmu. To su prekrasne vrhunske firme. To su vrhunski proizvodi. To čitav svijet pita za takve firme. A ima ih u Hrvatskoj bezbroj. Dakle, prema tome ulaziti u posao, tu postoji dakle jasno razmeđe između bolesnog ulaska u posao i između zdravog ulaska u posao.
Bolesan ulazak u posao, to je što bolju firmu koja što više zarađuje. To je kriminal. To je samoubojstvo. Ta firma neće dugo živjeti. Ne, jer će živjeti na laži. Njoj nije do proizvoda, njoj nije do ljudi koji će tražiti te proizvode. Njima je do sebičnog, korumpiranog novca, zgrtanja i tako dalje. I to je ubijanje samoga sebe. Posao je dakle nešto što čovjeka može strahovito ozdraviti. Ako radi dobro i kad je onda je zadovoljan u tom poslu, onda cijela njegova savjest mu govori da je odličan, onda njegova osobnost dobiva svoje dostojanstvo, onda on postaje inteligentan, kreativan, razborit, onda on postaje karakter i pravi čovjek. To je on duhovno zdrav. To je zapravo duhovnost. Mi ne smijemo previše usko gleda duhovnost. Obično kršćani misle da je duhovnost samo kršćanska duhovnost. To nije istina. Jedan čovjek koji čestito radi, koji radi iz toga zadovoljstva da razvija svoju osobnost, da razvija svoju kreativnost, da svoje talente razvije, da drugima pomaže, da daje vrhunske proizvode. To je vrhunski duhovan čovjek. On totalno iskorištava onog duha koji je Bog ulio u njega, koji je Bog dao stvarajući duhovnu dušu. Prema tome, dakle, ulazak u posao može biti ulazak u bolest, ako u krivi posao ulaziš i ako, dakle, krivi posao radiš. I ako si na krive temelje stavio sve skupa, ako imaš krivi cilj, a može postati tvoje zdravlje. I zato, kad bi hagioterapija ušla u bezbrojne firme, vidjeli biste kako bi ih ozdravila. Samo promijeniti čovjeku cilj, smisao njegove firme, pokazati mu gdje je njegova zapravo veličina i uspješnost njegove firme, da je to u vrhunskim proizvodima. On će tada, čitava njegova duša će poletjeti prema tomu, će uživati u dobrim proizvodima, će uživati u tome, u svojoj kreativnosti, u razvoju svog vlastitog bića. Cijelo njegovo biće će mu zapravo govoriti koliko je dragocjen. I on će biti vrhunski. I taka firma uspijeva. Ali jednako je tako ulazak u brak, poštovani slušatelji. Koliko ljudi uđu u brak zato jer traže komadić ljubavi, jer više ne znaju kako će sami živjeti, jer su se možda zaljubili, jer misle eto bogata je djevojka ili bogati muškarac, isplati se, ima Mercedes, zašto ne bi, ima kuću pa bit će nam dobro. To je bolesno ulaženje u brak. Taj brak će se brzo raspasti, jer i novac i sve stvari oko nas se raspadaju. One su kratkog vijeka. I zato tko na temelju toga ulazi u brak, naravno da će se raspasti takav brak. Samo brak u koji se ulazi zato što ljubiš tog čovjeka, jer je on duhovno biće, jer on vječno od Boga stvoreno. I kako vidiš u njemu onog duha koji je beskrajan, ako vidiš one dubine u tom čovjeku koje niko ne može uništiti, ako vidiš ono božansko u središtu tog čovjeka, dakle, ako to sve vidiš i zbog toga ulaziš u brak, taj brak se ne može raspasti. I zato Isus mogao govoriti o tome da ne može se raspasti. I zato crkva ne može razbiti kršćanski brak. Zašto ne može razbiti? Pa upravo zato što ona ne može izdati čovjeka. Ona ne može sama reći da možete razbiti brak i to je brak da se rasade. Ne može. Jer bi time slagala ljudima. Rekla bi da u njima nema one snage i onoga duha koji može brak zadržati da bude trajan do smrti. Ona bi sebe zapravo obezvrijedila. Ona bi lagala ljudima. Jer u svakom čovjeku postoji ta duhovna dimenzija, to središte osobnosti koje je od Boga. I to je ta vrhunska sposobnost. Kad vidiš to u svojoj supruzi, u svome suprugu, takve vrhunske stvarnosti, ne možete rastaviti od nje. Ali tad počne razvoj njih dvoje. Tada se u njima razvijaju sve njihove sposobnosti. Tada ljubav zapravo postaje svestrana. Tada je to i tijelo, i duša, i duh. Čitavi se razvijaju svestrano, i mozak, i sve sposobnosti, i sve kreativnosti. Oni zapravo svestrano osjećaju sigurnost, osjećaju da tu mogu razviti sebe. To dolazi do jedne nove osobnosti zapravo. Kao što sam ja sam osoba, ali osjećam kao muškarac da bez žene, bez onog ženskog elementa ja nisam muškarac. Ja sam muškarac upravo toliko koliko postoji žena. Proto ja od svoje majke, sestre, oni koji su oženjeni od žene, primaju dakle taj drugi element bez koga ne bi bili ono što jesu. Ali tad kad se oni spoje, jer muško i žensko su jedno tijelo, kaže nam Isus i Biblija i crkva. Prema kad oni uđu u brak, oni su jedno.
I ona da razvija, kao da razvija jednu svoju osobnost. A onda cjelovitu, mušku i žensku zapravo. A onda još ulazeći u to da rode dijete, razvija jednu stvaralačku osobnost u sebi. A to je jedna. To nije muškarac ili žena rodio dijete. To nije muškarac ili žena ušao u brak, nego je njih dvoje zajedno i postali su jedno tijelo. U tome je ljepota zapravo braka, u tome je ljepota te kreativnosti i naravno da onda vidite dobro gdje nastaju najteži problemi braka. Znate koliko patnje, koliko krikova i neprospavanih noći i patnje ima o tome kad se dvoje počnu rastavljati. Kad nakon par godina kažu više nisu jedno za drugo. Kad se jedno zaljubi neku drugoga, a ono drugo. Kako je ružno to. Ostaviti ljubav zato što si zaljubljen. Jer biti zaljubljen znači voljeti nekoga. A biti u braku znači ljubiti nekoga. To znači čitavom bićem. I čitavo biće. To su bitne razlike. I tko to razumije, onda će razumjeti koliko ljepote u tome. I zapravo brak nije ništa drugo nego ulaženje u jednu novu kreativnost. Odjedan puta ti u čovjeku koji je bezgraničan, u toj drugoj osobi vidiš sve dalje i dalje i dalje, neizmjerne mogućnosti da postanete vrhunski. Evo, treba brak liječiti, jer živimo u svijetu grijeha. Treba posao i firmu liječiti. Liječiti čovjeka.